Hvala lijepa, molim vas ostanite jer imamo cijeli niz replika. Prva replika je poštovane zastupnice Karoline Vidović Krišto, izvolite. Gospodine Rukavina, ova dopuna zakona je svrsishodna kao i vaše pravosuđe. Ja sam vas i gospodina Malenicu kao ministra pravosuđa upoznala s tim kako se zakoni u Hrvatskoj primjenjuju. A primjenjuju se na način da sudovi svjesno krše zakon, da sud u Šibeniku prihvaća tužbe, a da pri tome uopće ne utvrdi nultu točku, a to je legitimitet tužitelja, a sve s ciljem pogodovanja lihvarskim agencijama, to jest skrivanju službenih brojki kako bi mogli opljačkati šesteročlanu obitelj čiji je otac hrvatski branitelj. I vi u ministarstvu znate da sud čini kazneno djelo, da kršite ugovor o Europskoj uniji i uredbu o zaštiti podataka i ništa ne poduzimate. Dapače, stajete u obranu toga i ja vam kažem i pitam vas, jeste li svjesni da svakoj nepravdi dođe kraj, a nepravde hrvatskog pravosuđa će se uskoro proučavati na renomiranim sveučilištima jer su toliko ohole, drske i otvorene da će taj fenomen trebati znanstveno ispitati. I ovdje želim dodati da upravo to i tako pravosuđe sada treba biti arbitar tko se smije, a tko ne smije kandidirati. Premašili ste vrijeme, nemojte to činiti, ja vas lijepo molim. Hvala lijepo, uvažene zastupnice Krišto, vi ste u više navrata uputili pisane dopise prema Ministarstvu pravosuđa i uprave i mi smo vam svaki put se očitovali u najbržem roku na vaše upite. Evo, hvala. Sljedeća replika.